namire, jedna je Jarunski most, gdje ja tražim od gradonačelnika i očekujem barem od oporbe podršku da poduzme sve mjere i aktivnosti, među ostalim i da pripremi rebalans proračuna za 2023. godinu, kako bi se izgradnja Jarunskog mosta nastavila, odnosno kako bi se nastavile pripreme za izgradnju. Podsjetit ću, 2007. proveden je javni arhitektonski natječaj, odabran je pobjednik tog natječaja. Izgradnja Jarunskog mosta se sastoji iz tri faze, za sve tri faze su ishođene lokacijske dozvole, otkupljen je dio zemljišta i ono što je dočekalo Tomaševića da sa odabranim projektantima ugovori izradu glavnog projekta, ishođenje građevinske dozvole, on dvije godine ne čini ništa. Ono što je posebno zapanjilo, recimo izjave gospođe Dolenec, koja je rekla da je nekako tamo sad previše zgrada i stanovnika, pa da ne bi na toj lokaciji gradili mosta. Može se upravo graditi zbog toga što baš po GUP-u iz 2003. je predviđen taj most, ali je predviđeno i širenje Vrbana 3, širenje Španskog, Prečkog, povezivanje Vrapča i ovog dijela zapadnog, cijelo zapadnog dijela grada upravo na taj most. A apsurd je još time već što na protekloj sjednici Gradske skupštine prije nepunih mjesec dana je gradonačelnik Tomašević, iz sve nas je moram priznati iznenadio jer on je bio veliki protivnik toga projekta, kroz četiri točke dnevnog reda je vladajuća većina na Tomaševićev prijedlog blagoslovila projekt Jarun panorama projekt, znači radi se o onom upu Remetinec rotor zapad, gdje će se graditi najveći neboder u Republici Hrvatskoj, ali i 360 stanova, hotel, kongresni centar, brojni sadržaj i ugrubo će tamo gravitirati dnevno oko 10.000 ljudi, čime će se dodatno opteretiti onako preopterećeni Jadranski most. I ako ništa drugo, zbog ovog projekta dodatno se nameće potreba izgradnje Jarunskog mosta, ali kako će se vladajući postaviti sutra, vidjet ćemo. Ja se nadam da će to njihovoj aktivističkoj i sektaškoj tvrdoglavosti jednom doći kraj, pa da će možda, daj Bože, i problem.